put oslobođenja, put povjerenja. Korupcijska afera u Mostaru. U središtu je predsjednik nezavisnog sindikata zaposlenika Aluminija Romeo Biokšić. Direktor preduzeća Mario Gadžić tvrdi da je Biokšić od jedne osobe pokušao iznuditi 8.500 eura za zapošljavanje u ovom preduzeću. Sve tajno snimljeno i na audio snimci. Zasjedao je nadzorni odbor kompanije, sudeći po zaključcima u sve umješan i direktor Gadžić. Uprava Aluminija dostavila je tokom dana medijima audio snimku na kojoj je navodno zabilježen razgovor Romea Biokšića i nepoznate muške osobe. Tema razgovora – zapošljavanje u Aluminiju. Autentična snimka još nije potvrđena. Direktor Gadžić kazao je na vanrednoj preskonferenciji kako se sastao nekoliko puta sa žrtvom, od koje je navodno saznao više detalja o samoj iznudi. Obavio je razgovori sa Biokšićem, koji, tvrdi, nije negirao saznanja. Ali je Biokšić potom tražio od nadzornog odbora zaštitu svojih prava i optužbi koje mu je Gadžić navodno uputio. Gadžić je pozvan na kraj same sjednice i zadržao se veoma kratko. Nova sjednica održat će se u ponedjeljak. Na njoj će direktor Mario Gadžić biti smijenjen, a bit će imenovana nova VD uprava, odnosno VD direktor. Ovim putem pozivam vladu Federacije Bosne i Hercegovine kao jedinog kompetentnog vlasnika ovog društva, a nadzornom odboru njih predstavlja gospodin Miloš, da hitno reagira i da odmah razvlasti nadzorni odbor i zaustavi radnje koje sam prezentirao. Što se tiče snimke, znači, tvrdim vas to da je to manipulacija, falsifikat montirani protiv mene, koji se montira odavno, znači, sa svim drugim raznim materijalima, i sudske distance će, znači, ispijati cijelu stvar, a ja ću podnijeti krivičnu prijavu, znači, protiv gospodina Marija Gadžića. Prvi čovjek Aluminija danas nije govorio o poslovanju firme, ali i zapošljavanju sebi bliskih osoba. Naime, upućeniji tvrde da je Aluminij u periodu od 1. jula prošle godine do danas napravio nevjerovatnih 43 miliona maraka gubitka u poslovanju. Također i da njegova neto plata, bez obzira na ovakav katastrofalan bilans poslovanja, iznosi 12.000 maraka. A kada već govori o nezakonitom zapošljavanju, bilo bi interesantno čuti stav Gadžića spram optužbi za zapošljavanje bliske rodbine. O tome danas nije bilo govora.